Čuj glas moj, neka pazi uho tvoje na glas moga vapaja. Ako se, Gospodine, grijeha budeš spominjao, Gospodine, tko će opstati? Ali u tebe je praštanje da bismo ti služili. U Gospodina ja se uzdam, duša se moja u njegovu uzda riječ. Duša moja čeka Gospodina, više no zoru straža noćna. Više no zoru straža noćna, nek Izrael čeka Gospodina, jer je Gospodina milosrđe i obilje u njega otkupljenje. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bijaše na početku. U Gospodina ja se uzdam, u njegovu se uzdam riječ. Pomozite, sveci Božji, u susret iziđite, anđeli njegovi, primite duše njihove. Primio vas Krist koji vas je pozvao u tijelo Abrahamov, anđeli vas poveli, primite duše njihove, ponesite ih pred lice sve tako i na zemlji. Kruh naš svakdani daj nam danas, i oprosti nam grije naše, kako i mi oproštamo grije naše, i ne verujemo usliši, Gospodine, molitvu moju. Gospodin s vama, pomolimo se. Pod riječi molimo, Gospodine, duše službenica svojih koji su nastradali iz te druge Pavle brigade. Spomeni se slugu svojih pokojnih Marinka, Pere, Miralima, Zemira, Sedata, Anđelka, Izudina, Džemala, Darka, Marinka, Ive, Andrije, Tihomira, Refika, Ante, Mije, Nikole, Kemala, Rasima, Jure, Vilka, Vjekoslava, Ante, Ivice, Zlatka, Kemala, Sakiba, Alena, Ramiza, Ferida, Reufa, pokojnih, stradalih Nermina, Mirzeta, Ivana, Marinka, Almira, Ante, Ilije, Ante, Marka, Bone. Prema našim poginulim braniteljima 102. brigade HVO-a, Boga dragog molimo da bude milostiv i prema svim onima nevino stradalim, nedužno ubijenim ljudima, ženama, djeci. Boga dragog molimo da sačuva našu domovinu, Bosnu i Hercegovinu, i Boga dragog molimo da nam da mir, slogu, zajedništvo, toleranciju i svijetlu budućnost u ovoj našoj lijepoj domovini, kako nama, tako i svoj našoj djeci i svim budućim naraštajima. I za kraj zamolit ću sve od nas i svakoga od nas da se na svoj način pomoli, odnosno oda počast našim braniteljima. Ridvan lillahi el-Fatiha. Sada vas pozivamo u 11 sati na svečanu HVO Bosne, gospodin Ivo Marić. Poštovani, pozdravljam obitelji poginulih i umrlih branitelja 102. brigade Hrvatskog vijeća obrane.
invalide, dragovoljce i veterane, sudionike Domovinskog rata i sve vas ovdje, dragi nam goste. Čestitam svim pripadnicama 102. brigade Hrvatskog vijeća obrane 33. obljetnicu. Nakon toliko godina prisjetimo se i davnih vremena raspada bivše države u ratnom vihoru, koji se neumoljivo približavao našim područjima. Veliko srpska ideologija sijala je mržnju prema svemu ono što nije srpsko. Znali smo da nas rat neće mimo ići. Najodlučniji i najhrabriji domoljubi počeli se pripremati za obranu ovih prostora, nabavilo se oružje i usporedno vežbale vojne vještine. A onda je došla 1992. godina, teška i krvava. Godina ima nestanka. U svim mjestima naše općine formirani su krizni stožeri koji su imali manje oružane formacije sa ciljem zaštite tih mjesta. Početkom te godine svi su bili objedinjeni u 3. Posavsku brigadu u sklopu zajednice općina Bosanske Posavine, a od travnja kao 102. brigada Hrvatskog vijeća obrane Herceg Bosne. Sama brigada bila je teritorijalnog ustroja i u svom sastavu imala 3 pješačke bolne, od kojih je jedno činilo bošnjačko stanovništvo općine Odžak, ravnopravno sa hrvatskim stanovništvom, što je i do kraja rata tako ostalo. Srpske vojne i paravojne formacije zauzeli su 17. travnja 1992. godine Bosanski Šamac i na taj dan rekretirali područja u gradu Odžaku gdje nije bilo nikakvih vojnih ciljeva. Cilj vojnih i paravojnih četničkih formacija bio je zauzimanje Šamca i potom spojiti se sa srpskim snagama u Drugoj Republici i Novom Gradu kako bi nastavili daljnje djelovanje u pravcu zauzimanja hrvatskih sela, prvog Ruda, Vojskova i Zorica, a nakon toga i drugih sela prema Odžaku i teritorijalnog spajanja sa Domovinskom regijom. U popodnevnim satima dojavom u promatranjem uočeni su pokreti oklopnih vozila transportirana raskriž Donja Dubica Pul, Borota tako zvana. Tada je Odžačka brigada prvi put vojnog djelova i rastrela pripadnike srpskih formacija u smjeru Donje Dubice i Bosanskog Šamca preko Struka. Isti su bili postavili pontonski most kako bi ostvarili svoj naum. Taj dan uzet za zakon formiranja 102. brigade Hrvatskog vijeća obrane, dan kada je brigada djelovala kao organizirana vojna formacija. Taj dan bio je veliki petak, uskrsni blagdan, koji nije slučajno uzet za dan vojnog djelovanja srpskih postrojbi. Daljnjim aktivnostima 102. Odžačke brigade, a u cilju osiguranja nesmetane komunikacije, sprečavanja pobjede i protjerivanja hrvatskog i bošnjačkog naroda s područja općine. Svojim djelovanjem do 17. svibnja 1992. godine osobljeno je cijelo područje općine Odžak i neprijateljske snage su potisnute prema Doboru. U tim teškim borbama oko Lipika, Novog Grada, Kardra, Svilaja, Tečnika i Keša vodili su krv naši najbolji sinovi. Odžačka brigada kao brigada nije samo branila Odžak, nego je odlazila u pomoć i 101. i 105. brigadi Hrvatskog vijeća obrane. A onda, presjecanjem koridora i zauzimanje grada Modriče, samozvane srpske krajine bile su fizički razvoje. Da bi krajem lipnja 1992. godine usvojila najveća vojna akcija srpskih snaga tijekom rata, zvana Koridor. Tisuće neprijateljskih vojnika iz bivše države potpomognuti u to vrijeme najsuvremenijim sredstvima, borbenim avionima, velikim brojem oklopnih vozila, enormnom količinom toksičnog naoružanja,
i drugu vojnu okviru napali su slobodne područje Bosanske Posavine. U takvom neravnomjernom odnosu snaga pali su Derventa i Modrića. Sljedeći cilj bio je Odžak. Kako bi se spasilo civilno stanovništvo, naredno da se preseli preko rijeke Save u susjednu Hrvatsku. 102. brigada Hrvatskog vijeća je nastavila da brani područje Posavine. Bila je prinuđena da zauzme položaje na Bosansko-Brodskom ratištu gdje je sudjelovalo u borbama oko Bijelog Brda, Dubočica, Riječća i Koldima. Krajem rujna 1992. godine brigada se preselila na Oraško-Šamaško bojište gdje je sudjelovalo u borbama oko Vidovica i Kopanica. Najžešće borbe vodili se oko Barnika i Gajeva gdje su neprijatelji naneseni veliki gubici. Pokazat će svima da je hrabrni pripadnici Otočke brigade jedini cilj bio osloboditi svoje područje. 4. na 5. studeni 1993. godine brigada je izvršila forsiranje rijeke Save i forsirala ušla na slobodno područje općine Odžak. Nisu nepredviđeni politički okolnosti morala se vratiti, čekati novu šansu za povratak u Odžak. Brigada je ponovno bila na Oraško-Šamaškom bojištu gdje je dala veliki doprinos u obrani zadnjih mostodana u Bosanskoj Posavini i svakodnevno se sukobljavala s neprijateljem koji je po svaku cijenu želio zauzeti Orašje i svo stanovništvo potjerati preko rijeke Save. Posljedice teške borbe Odžačka brigada vodila je u svibnju 1995. godine kada je vodila neprijateljstvo operacije pod nazivom Osveta. Ista namjera neprijatelju velike gubitke i zajedno sa ostalim snagama slobodnog područja Orašje očuvala taj prostor dio slobodne teritorije Bosanske Posavine. Primjerenje između zaračenih strana nastupilo je 12. listopada 1995. godine. Potpisivanjem Daytonskog sporazuma od 20. studenog te godine općina Odžak vraćena je narodu ovoga kraja. Nedugo potom 6. veljače 1996. godine općina Odžak predata je 102. brigadi Hrvatskog vijeća obrane, a 2 dana poslije policijska obrana prešla je prva postrojba 102. brigade. Kroz 102. brigadu HVO Odžak prošlo je oko 3000 branitelja, njih 148 je poginulo, 4 je umrlo tijekom rata. Ranjeno je oko 500 pripadnika, od kojih je 313 trajnih invalida. Puno toga bi se još moglo reći o ratnom putu, hrabrosti, žrtvama branitelja. Zato je na nama da čuvamo i očuvamo od zaborava Domovinski rat i našu zajedničku noviju povijest. Hvala. Poštovani branitelji, poštovani zapovjedniče Božiću, porodice poginulih branitelja i šehida, dragi gosti, predstavnici vjerskog, političkog, kulturnog života, dame i gospodo, danas smo se okupili oko 33. rođendana naše 102. Odžačke brigade HVO, koja je nešto najbolje što se dogodilo našem narodu Odžaka. Brigada je to koja je imala težak ratni put, posebno odlaskom iz Odžaka, koja se nakon toga uspješno konsolidovala, jako dobro organizirala. Brigada je to koja je uvijek imala kišu, koju krasi zajedništvo naroda. Ona je dokaz da ljudi mogu zajedno, da Liberija i Čakovnica mogu zajedno, kao i naši najveći trguju za nas. Ona je dokaz da velečasni efendije mogu zajedno živjeti mene. Zato to moramo njegovati sve više i više. U te 4 ratne godine Bošnjaci, Hrvati, a Bogom i dio Srba u njoj su dijelili kozliru grane, deku, sobu, više nego braća bez ikakvog incidenta.
Sve sam tu izgledalo provodeći dane prije u Domaricu po Vukoj Grijedi i to je zaista bilo za divljenje. Emotivno me veže ovaj datum, te 17. april je rođendan brigadi, ali mom ocu koji je meni pripadnik do zadnjeg dana. Kako znam kazati, pravi branitelj, dakle čovjek koji je 4 ratne godine postavio u vladu Brvnika i rovima Sedmice i Petice. Uzeo je paklu koju nije ispuštao do zadnjeg dana. Časno pošteno odradio svoju obavezu u samom Jeružaju, jer to svoje porodice vrati kući, u svoje raženje, u svoj državu. I vratio se, nažalost, mnogi nisu imali tu draž, povrata kući. Neki jesu samo polovično. Veliki ovog brigada dali su Jakišani, Ružani, Pečničani, Crnavci i ostali koji nisu bili te sreće da se odmah vrati kući. Vratili se kasnije. Ali nije to to, nikad nije to to. Posebno njima hvala za sve. Ovo je svečani dan, pa nećemo puno nepravni koja je prema braniteljima golema kao planina i nije samo to nas. Ta nepravda je na povratila uvijek bila. Nažalost, nepravda je bilo biće, a mi ćemo se truditi da ovim trenucima obljetnica iznimimo branitelje u fokus kao i časnu borbu naše brigade. Jučer smo predsjednica vijeća i ja opišu sve spomenike braniteljima u Leonu i odali počast. Za dan povrata ovdje smo okupili branitelje da im kažemo hvala što ste se prvi vratili, što ste vratili život Božeg, što ste prvog dana zaslužili rukave i očistili naše institucije da se može vratiti život u naš grad, što ste sposobili zgrade u bolnicu, urede, vodu, agregate, narodne kuhinje. Današnji dan brigade je također malo drugačiji, sadržajniji, a opet skromno. Hvala svima koji se potrudili da to bude ovako lijepo i dostojanstveno. Trudit ćemo se dalje da se ljudi okupe, druže i prisjeti svojih i naših ponosnih dana, da se ponešto zapiše o tome, objavi, snimi. Patrovaci su svima očopravni grad, komunalci uvijeli spomenik, branitelji postavili šatove, skuvali vojni grad, direktorica šumovi i nasljednice potrudili iako je razlog da naprijedi ovaj program. Sve to u čast brigade i hvala im svima na tome. I na kraju jedna tužna obavijest danas u 15 sati dženaza predana promijenom branitelju Šigetu Mejići, čovjeku koji se nije štedio na to, koji je bio pravi borac, izviđač, pa nakon zakonski pozivamo sve njegove suborce da istaknemo tog branitelja koji odlazi evo dan svoje brigade sa ovog svijeta. Ovom prilikom želim svih pripadnicima katoličkih vjeroispovijesti da čestitam na dolazeći Uskrs, a svim braniteljima i zapovjedniku čestitam dan svoj druge ožačke brigade. Živi vijek! Poštovani branitelji, obitelji poginulih i preminulih, dragi gosti. Danas, na 33. obljetnicu osnutka 102. brigade Hrvatskog vijeća obrane, okupljamo se dubokim poštovanjem i zahvalnošću u srcima. Sjećamo se vremena kad su hrabri ljudi stavili u obranu svoga doma, svoga naroda i svoje slobode. Ne tražeći slavu, već pravdu i mir. Naša brigada bila je simbol hrabrosti, odlučnosti i zajedništva. Ponosni smo na sve njezine pripadnike. Oni koji su dali svoj život za našu slobodu. Kao i oni koji su nastavili svoju borbu i nakon rata, tiho i dostojanstveno. S posebnim pijetetom prisjećamo se poginulih branitelja i svih koji su nas napustili u poražu. Njihova žrtva nas trajno obvezuje. Njihova imena ne smiju biti zaboravljena, a njihovo nasljeđe čuvat ćemo kroz generacije. Zahvaljujući njima danas živimo u miru. Na nama je da svojim djelima pokažemo kako smo dostojni njihove žrtve. Neka im je vječna slava i hvala. Hvala. Poštovana obitelji poginulih branitelja, poštovani veterani, pripadnici 102. brigade KVO, poštovani pripadnici udruga koji ovdje nazoče na ovom obilježavanju, gospodo uzvanici, dragi gosti i svi redom koji se pozdravljeni po redu i čašu. Sve vas skupa pozdravljam u ime potpredsjednika Vlade i ministra hrvatskih branitelja, gospodina
Tome Medvedu. I u njegovo ime i svoje osobno čestitam 33. obljetnicu utemeljenja ove postrojbe. Vidjeli smo ovdje iz ratnog puta postrojbe da je to bila temeljna postrojba koja je branila ove prostore. I hvala Bogu vidimo i po čitanju imena na svome obilježju da je u samom početku bilo i razuma i pameti i da su Hrvati i Bošnjaci zajedno sačinjavali sastave brigade i borili se protiv zajedničkog neprijatelja koji ima osvajačke namjere. Glavni čimbenik pobjede vojske u ratu gotovo uvijek je hrabrost, odlučnost, domoljublje i spremnost pojedinaca da u svakom trenutku ponude sve svoje intelektualne, moralne, duhovne i fizičke moći u obrani svoje domovine. Pripadnici ove brigade doista su to najzornije pokazali braneći ove prostore na prvoj crti obrane uz velike žrtve, uz puno poginulih, uz puno ranjenih. I zbog toga nikada ih ne smijemo zaboraviti i dobro je i lijepo je što obilježavanje smo počeli na spomen obilježju polaganju vijenaca. Danas se vi, vaša žrtva i vaša imena u svakom kamenu obnovljeno možda, u svakoj školi, u svakom djetetu koje raste bez straha. Ta djeca danas žive u slobodi zato što ste vi onda odlučili stati u odbrani domovine. Vaše imena upisana su u kamen, ali važnije i ono drugo. Urezana su u naša sjećanja i od postoji ovaj narod bit će onih koji će vam se sjećati. Dragi prijatelji, ovom prigodom prisjećamo se dakle poginulih pripadnika postrojbe i svih poginulih nestalih umrlih hrvatskih i bošnjačkih branitelja, te baštinu vrijednosti koje su ostavili u nasljeđu, a njihovim obiteljima izražava još jednom duboko poštovanje. Vaša bol i patnja su trajni podsjetnik na cijenu koju su platili za slobodu. Vlada Republike Hrvatske trajno njeguje sjećanje na vaše najmilije i sve branitelje kako Hrvatskoj, tako i Bosni i Hercegovini. Te brinemo da njihova žrtva nikad ne bude zaboravljena. Vlada Republike Hrvatske i Ministarstvo hrvatskih branitelja ima partnerski odnos sa svim hrvatskim institucijama u Bosni i Hercegovini, s Hrvatskim narodnim saborom, udrugama branitelja, aktivno vodeći politiku vrednovanja uloge branitelja i brige za branitelje HVO. To rezultat toga Vlada Republike Hrvatske donijela jedinstveni zakon o hrvatskim braniteljima iz Domovinskog rata i članova njihovih obitelji koji je postignut veliki napredak za braniteljsko stradalačku populaciju. Time smo dokazali da posebno vodimo računa o pripadnicima Hrvatskog vijeća obrane. Važno segment očuvanja kulturnog identiteta svakako je Hrvatski dokumentacijski centar Domovinskog rata u BiH, kojem Vlada Republike Hrvatske pruža punu potporu u radu, a Ministarstvo hrvatskih branitelja prepoznalo je rad centra kao izuzetno važan doprinos očuvanju vrijednosti Domovinskog rata te obitelji i stradalnika Domovinskog rata. Ova 23. obljetnica nije samo prilika za sjećanje, već i za ponos na postignuće i herojstvo pripadnika 102. brigade HVO, jednako Bošnjaka i Hrvata. Njihova hrabrost, odlučnost i spremnost na žrtvu u obrani domovine ostati vječno ukorijenjeni u povijesti naroda i ostavi trajni udor budućim generacijama.